Dobar večer, poštovani gledatelji, i dobrodošli u još jedno izdanje Kronike grada Umaga u koje donosimo. Umag kao grad sporta dobio novo vrhunsko polivalentno sportsko igralište pri osnovnoj školi Marije Iline. Na sjednici gradskog vijeća jednoglasno usvojen prostorni plan grada Umaga. Uz ograničeni broj posjetitelja i uz stroge epidemiološke mjere, održano 31. izdanje ATP teniskog turnira Plava laguna Croatia Open Umag. Labuđe jezero plesnog centra Carlota Grizi iz Umaga očaralo umašku publiku. Više o najavljenim događajima i temama u idućim minutama. Umag kao grad sporta odnedavno se može pohvaliti još jednim izvanrednim projektom kojim će se sport na području Umaga podići na još višu razinu. Riječ je o novom vrhunskom polivalentnom sportskom igralištu pri osnovnoj školi Marije Iline. Novo igralište prostire se na površini od 10.000 metara četvornih, a izgrađene od gumene podloge sastavljene od dvije komponente, što ga čini idealnim višefunkcionalnim za sve aktivnosti i sportove. Riječ je o prvom i zasad jedinom takve kvalitete podloge u Istri koji sadrži dva košarkaška, jedno rukometno i jedno polivalentno igralište, dimenzija za mali nogomet, vježbališta na otvorenom, jamu i zaletište za skok u dalj, prostor za stolni tenis, igralište za odbojku i igru graničara te tartan atletsku stazu. Danas je to centralni sportski sadržaj na području grada Umaga i svakako možemo reći jedan zamašnjak, novi zamašnjak ili nova karika u lancu zamašnjaka razvoja sporta na području grada Umaga, s obzirom na to koliko se igralište već je u ovih možda dva tjedna koliko se koristi, koliko ga doista građani grada Umaga posjećuju i koliko koriste sadržaje. Ovo je igralište koje je tako i konfigurirano da se u jutarnjim satima koristi za potrebe osnovne škole, a u popodnevnim satima je ono namijenjeno za javno korištenje svih građana i doista u popodnevnim ili predvečernim satima kada dođete tu doista možete vidjeti od najmlađih do umirovljenika koji tu provode aktivnosti. Evo, kako je tekao proces od same ideje pa do realizacije? Pa ideja je nastala, mislim ideja je već dugo godina se valja, međutim znate kako je, kad ste u jedinici lokalne samouprave ograničeni ste sa prvenstveno proračunskim sredstvima i nekakvim prioritetima. S obzirom da smo u 2014. godine se odlučili na izradu projekata, projekti su gotovo, evo, 5 godina stajali neiskorišteni jer jednostavno drugi stvari su bile prioritetnije, ali evo, došlo je igralište na red. Prijavili smo rekonstrukciju igrališta na projekt Ministarstva turizma i sporta. Temeljem tog natječaja smo osigurali 700.000 kuna sufinanciranja, ostalo smo osigurali sami i krenuli smo u realizaciju. Realizacija je praktički malo zbog ove situacije sa COVID-om i nešto malo vremenskim uvjetima, malo se to sve skupa rastegnulo i probili smo nekakve rokove koje smo si zacrtali, međutim u konačnici kada pogledamo rezultat onda nam je sve to manje bitna stvar i sporedna stvar. Usprkos suncu i vrućini, neki rekreativci i zaljubljenici u sport na igralište svrate i prije podneva, kao braća Bobinac iz Rijeke koji su u Umagu na odmoru. Sviđa nam se, lijepo je sve to. Ima više sportova za igrat, sad igramo košarku, malo ping ponga, nogometa i to. Tako da, sviđa nam se ovdje, lijepo je. Da vraćate svaki dan? Pa ne baš, ovo nam je prvi put da smo došli i zaista nam se sviđa kako je sve uređeno i tako. Kako je podloga? Pa odlično, paše nam je, tako da. Ima li u Rijeci ovakvo igralište? Ne, nema uopće, što nam je krivo, pošto mislimo da tako ovaj rad bi trebao imat. A šta je tu, mislim. Inače, bavite se sportom? Pa prije smo se bavili košarkom, ja odbojkom, a sad ništa baš radi škole, pošto smo oba u srednjoj. Okay. Što još za vrijeme odmora navratiti ovdje? Pa može, da, mislim, ostat ćemo tu još neki mjesec dana, tog da dana ovdje ćemo biti skoro svaki dan, pa onda kupanje malo i to, tako da super je ovdje. Ovo će igralište predstavljati mjesto igre, sportskih susreta, druženja i rekreacije građana svih generacija, nudeći im pritom kvalitetnije i zdravije uvjete za aktivan život u Umagu, gradu sporta. Igralište je projektirao Nenad Marić. Ideja je bila da se polaganjem kružnih elemenata na nasip i samo igralište
definiraju nekakve tribine koje bi se koristile na različite načine, kao što vidite sami. Različite su i tako bi se moglo, recimo tokom tjelesnog, bi se moglo različite grupe koristiti na različitim mjestima. Unutar te staze za trčanje desila su se igrališta koja su okrenuta sjever-jug, a ne prije kao što su bila zamaknuto, pa je to izuzetno povoljno za bavljanje sportom unutar tih igrališta. I boje su korištene na način da naglašavaju ta tri elementa. Koristili smo, dakle, plave boje su boje grada, dok su naranđasta boja je, ajmo reći, standardna boja za staze za trčanje, s time da smo tu istu naranđastu onda na nasip popeli, samim time dobivajući dodatne prostore, tribina i prostora za druženje. Ono po čemu je posebno ovo igralište, što mu daje potpunu funkcionalnost, to je da se na njemu istovremeno kroz različite sportove mogu nesmetano rekreirati brojni sportaši, rekreativci i djeca. Upravo to je bio cilj, stvoriti igralište za građane, osim za osnovnu školu, stvoriti igralište i za građane. Sama potvrda našeg projekta je upravo u tome što kad se dođe na večer tu oko 9 sati, reflektori rade, igralište je krcato djece, ima po 50, 60, 100 ljudi, kako kada. Tako da ono nudi široku paletu sadržaja u smislu bavljenja sportom, od stolnog tenisa do igrališta za futsal, igralište za odbojku, rukometno igralište, dva košarkaška. To smo izuzetno ponosni na naše igralište za street, odnosno vježbalište street workouta, koje je danas popularno među mladima, tako da bude jako puno korisnika ovdje i eto. Stolni tenis, da. Evo, ovo igralište ima i atletsku stazu. Jedina stvar što nismo uspjeli dobiti pravu atletsku stazu od 400 metara iz razloga što nam postojeći prostor između tog nasipa nije dozvoljavao, a samo širenje ne bi nam omogućilo gabarite atletske staze. Sama atletska staza će morat biti planirana na drugom mjestu. Mislim, ovo igralište je planirano za, ajmo reći, rekreativno bavljenje sportom i za potrebe osnovne škole. I sami, na taj način je i projektirana. Ali svejedno može poslužiti kao za trening? Može, i apsolutno puno ljudi tu i trči od ovih razno raznih sportskih udruga koje se bave trčanjem. Kakva je podloga? Podloga vam je špricani tartan, koji je, dakle, imamo završni sloj je špricana guma, a ispod njega je nosivi sloj reciklirane crne gume SBR. I u principu jako je ugodno za korištenje, štedi tijelo. Ovo je prvi ovakav teren kojeg ste projektirali, ovdje mogu je? Da, s njima da je izuzetno dug proces bio iz ovog, od 2014. to projektiramo, tako da eto, malo smo radili neke izmjene, pa je to čekalo u ladici, evo sad je napokon ugledalo svjetlo dana. Vrijedilo je. Izuzetno sam zadovoljan sa tim projektom iz razloga što sam tu išao i u osnovnu školu i sin će mi vjerojatno ići tu u osnovnu školu i tako dalje. U gradu Umagu ističu kako će nastaviti s izgradnjom novih i rekonstrukcijom postojećih igrališta. S obzirom da je grad Umag, evo, i formalno imamo titulu grada sporta, ali nekako i naša namjera, intencija je razvijati sport koliko je god to moguće u gradu Umagu, a jedna od pretpostavki za razvoj sporta su i novi tereni. Svakako ćemo ići dalje u rekonstrukciju postojećih igrališta. Prvenstveno mislimo na igralište kod osnovne škole, talijanske osnovne škole Galileo Galilei, koja je nešto malo dalje odavdje, ali i dalje izrada novih igrališta, pogotovo u nogometnom kampusu u Stelamarisu. U planu je i rekonstrukcija cjelokupnog nogometnog terena, odnosno izrada novih tribina sa popratnim sadržajima, tako da to su nekakvi budući planovi, ali vjerujem da ćemo u naredne 4 godine riješiti barem centralno igralište kod osnovne škole i započeti izgradnju kampusa u Stelamarisu. Evo, ovako moderno ko što je ovo, to je najbolji poticaj za razvoj sporta. Pa upravo to nam je nekako i je namjera da nekako novim sadržajima i onim što je u ovu dobu atraktivno privučemo i nove korisnike tih sadržaja, naravno onda dalje razvoj sporta u cjelokupnom nekakvom svom obimu. Spomenimo i to da je na njemu upriličena i ovogodišnja svečanost proglašenja najboljih sportaša grada Umaga za 2019. i 2020. što je ove godine s kulisama novog igrališta dobilo dodatnu vrijednost.
Nakon 4 godine izrade na prošlotjednoj sjednici Umaškog gradskog vijeća donesen je prostorni plan grada Umaga i to jednoglasnom odlukom svih prisutnih vijećnika. Riječ je o temeljnom strateško-prostorno-planskom dokumentu koji omogućava policentrični razvoj svih 23 naselja na području Umaga. Prve su to izmjene nakon 2004. godine kada je plan i donesen. Od 1300 zahtjeva građana za proširenjem građevinskih područja pozitivno je riješeno 400 zahtjeva, odnosno usvojeni su gotovo svi zahtjevi koji su udovoljavali zakonskim kriterijima. Zbog izuzetnog zanimanja građana iz gradske uprave najavili su da će se na idućoj sjednici gradskog vijeća predložiti pokretanje izrade novih izmjena i dopuna prostornog plana s ciljem da se analiziraju svi preostali zahtjevi građana koji su pristigli sa zakašnjenjem. U skladu s ograničenjima županijskog plana koji ograničava ukupnu površinu gospodarske namjene, stvoreni su uvjeti za razvoj gospodarstva na području turizma, za izgradnju obiteljskih hotela, te na području novih poslovnih zona za ostale poduzetničke aktivnosti. U svim prigradskim naseljima, osim naselja Umag, limitirana je gradnja samostojećih kuća na 6 stambenih jedinica u svrhu zaustavljanja daljnje apartmanizacije naselja i očuvanja okoliša. Nakon izlaganja i stručnog objašnjenja izrađivača plana, vijećnici su shvatili da se donošenjem plana istovremeno omogućava razvoj, ali i štiti prostor, naročito zone namijenjene za rekreaciju građana od Svetog Pelegrina pa do Umaga. Upravo iz navedenih razloga prva i cjelovita izmjena i dopuna prostornog plana grada Umaga jednoglasno podržana. Među ostalim, na prošlotjednoj sjednici raspisan je natječaj za zakup poljoprivrednog zemljišta u vlasništvu države na području grada Umaga. Za izgradnju POS stanova za mlade donesena je odluka o smanjenju naknada, ne bi li se sugrađanima omogućila okvirna cijena od oko 1300 eura po metru kvadratnom, što je trenutno gotovo 50% povoljnije od tržišne cijene novogradnje na području Umaga. Usvojena je jedinstvena baza podataka o nerazvrstanim cestama na području Umaga, kako bi se na taj način onemogućilo postavljanje rampi na cestama od strane privatnih tvrtki koje nemaju osjećaj za život u zajednici, već im je osobni interes ispred interesa zajednice. Na samom kraju usvojen je plan mreže dječjih vrtića na području grada, u koji je dodan novoizgrađeni vrtić u Murinama, a nakon usvajanja revizije o procjeni rizika od velikih nesreća, osnovana je i postrojba civilne zaštite za opće namjene i potrebe građana Umaga. Imenovana su i stalna radna tijela gradskog vijeća. Umag je proteklih tjedana bio u znaku najvećeg sportskog događaja u Hrvatskoj, Istri i samom gradu, međunarodnog teniskog ATP turnira Plava laguna Croatia Open Umag, koji se iz poznatih razloga ove godine odvio uz posebne epidemiološke mjere. Nakon godine dana stanke, ove godine je održan 31. znači po redu Plava laguna Croatia Open Umag. Mjere su bile dosta stroge zbog epidemiološke situacije ne samo u Hrvatskoj nego i u cijelom svijetu. Pravila ATP-a su izrazito stroga, dapače jedno od najstrožih u sportskom svijetu, tako da doista smo tu morali jako puno uložiti u sigurnost. Općenito mjere smo osigurali zajedno sa našim lokalnim i nacionalnim stožerom i u ATP zonu doista nije mogao ući apsolutno nitko tko nije imao zelenu COVID potvrdu. To je značilo da oni koji nisu cijepljeni ili nisu preboljeli su se mogli testirati upravo na ulasku u ATP zonu. Nakon testiranja malo su pričekali, dobili su u papirnatom obliku svoju COVID potvrdu koja je vrijedila zapravo 2 dana i sa njom su mogli ući unutra i besplatno uživati u glazbenom dijelu i u gurme dijelu. Tako da osim sportskih sadržaja nismo odstupali značajno od imidža turnira, održao se i bogat zabavan dio od domaćih izvođača, stranih izvođača i isto tako imali smo bogatu gurme ponudu, veliki broj istarskih vinara, značajan broj restorana koji su nudili domaću spizu, tako da vjerujem da su svi posjetitelji Umaga doista mogli odabrati nešto za sebe. I uz ograničeni broj posjetitelja posjećenost je, ističe glasnogovornica, bila dobra.
Od večeri do večeri, naravno, u ATP zonu mogu ući ograničen broj ljudi. Naravno, mi smo to ograničili na 5000, ali držali smo se znatno nižih brojki. Mi smo sretni da se turnir u svakom slučaju održao, i to ne samo sportski dio, nego i ovaj dodatni dio. Tako da zahvaljujemo svoj publici koja je došla, koja se držala odgovorno i koja je poštivala i svoje zdravlje i zdravlje ljudi oko sebe. Došli su gosti doista iz cijelog svijeta, razgovarali smo mnogima od njih, oni se osjećaju u Umagu dobrodošlo, neki su došli prvenstveno zbog tenisa, a neki su jednostavno bili u destinaciji, vole doći sredinom srpnja s obzirom da se turnir tradicionalno održava, neki vole uživati u tenisu, a neki vole uživati u dobroj hrani, piću i zabavnom programu. Kada je riječ o sportskom dijelu turnira, njegov direktor Tomislav Poljak istaknuo je: pa jako smo zadovoljni s ovogodišnjim turnirom, stvarno je prošlo sve u skladu s očekivanjima, pogotovo u ovakvoj godini koja je bila izazovna na mnogo načina. Prije svega što se igračkog dijela tiče, preklapamo se kao što znamo s olimpijskim igrama, svake 4 godine imamo tu otegotnu okolnost i mislim da smo izvukli maksimum iz onoga što smo mogli u ovakvom trenutku. Od igrača, kao što smo cijelo vrijeme i govorili, 3 bivša pobjednika, 2 bivša top 10 igrača, mlade zvijezde, Alcaraz, Rune, i ako pogledamo malo u naprijed u godine koje dolaze, u tim mladim igračima plus još nekima koje smo već na neki način vezali uz turnir za godine koje dolaze, stvarno imamo svjetlu budućnost. O novom projektu Road Umag, koji je pokrenut u okviru ovogodišnjeg izdanja turnira, direktor Poljak ističe: Road Umag je jedna nova stvar koju smo ove godine pokrenuli, na koju smo strašno ponosni, nešto što nam je dalo veliku energiju na početku turnira i jako dobar zamah. Zapravo smo, riječ je kao što ste rekli, o seriji turnira koja je održana prije umaškog turnira u Karlovcu, Požegi i Splitu. Završila Road Umag Mastersom u Umagu neposredno prije početka ATP-a. Prilika mladim igračima da se kroz tu seriju izbore za pozivnicu za Umag. Na kraju je najiskusniji uzeo tu pozivnicu, odnosno osvojio cijelu seriju, Matija Pecotić, koji je ostao na korak do plasmana, zatim u glavni turnir, izgubio od prvog nositelja kvalifikacije u jednom uzbudljivom, dugom, napornom i vrlo neizvjesnom meču, ali je pokazao sav smisao tog projekta s kojim sigurno idemo dalje i koji će svakako postati tradicija u sklopu Plava laguna Croatia Open na Umag. I vjerujemo da će i budućih godina programi biti još bolji. Nama je cilj, što se sportskog dijela tiče, dovoditi i mlade igrače koji već jesu afirmirani, ali će odigrati još značajniju ulogu na svjetskoj tenis sceni, kao što je ove godine bio Alcaraz. Tako da vjerujemo da i sportska budućnost turnira ima jako, jako veliku budućnost, a isto tako svi ovi zabavni programi, evo, nadamo se da će se i situacija stabilizirati pa da ćemo se moći vratiti i još biti bolji nego što smo bili prije. I ove godine suradnja između organizatora i grada Umaga oko organizacije turnira pokazala se na zavidnoj razini. Izuzetno dobra suradnja između Plave lagune i, znači, tima ATP-a i sa gradom Umagom i sa turističkom zajednicom. Jednostavno da ne pušemo svi u isti rog, ovakav jedan veliki event koji zapravo obilježava cijelu zajednicu i cijela zajednica treba disati s njim da bi uspio. Tako da jako nam je bitna suradnja sa gradom i sa turističkom zajednicom i mislim da smo na jako dobrom putu da turnir bude iz godine u godinu kao što je bio i do sada sve bolji i bolji. I za kraj recimo da je umaški ATP turnir izvrsna turistička promocija ne samo za grad Umag i Istru, već i cijelu Hrvatsku. Umag i njegov glavni trg nedavno su bili pretvoreni u pravu plesnu bajku koja je brojnoj publici omogućila da mislima nakratko odleti u neki drugi romantični svijet ljubavi, čarolije i elegancije. Labuđe jezero zasigurno je jedan od najpoznatijih baleta na svijetu,
a nova osvježavajuća interpretacija koju potpisuje Nikolaj Vask, glavni koreograf i voditelj Umaškog plesnog centra Carlota Grizi, bila je više nego dosljedna ovom veličanstvenom dijelu svjetske umjetnosti. Uz prekrasne i graciozne polaznice plesnog centra Carlota Grizi Umag, koje su uvježbane korake savršeno izvele pred očaranom publikom, u Umagu su nastupili i profesionalni plesači i plesačice iz svih krajeva svijeta, od Portugala do Japana. Katarina Menez iz Portugala, Andrea Schifino iz Italije, Aleksandra Pilka iz Rumunjske, Mateo Magalotti iz Italije, Satomi Necu iz Japana, Vanja Vitman iz Slovenije, Ema Perić iz Slovenije i prekrasna umažanka polaznica Akademije Teatro alla Scala di Milano, Luna Jušić, dokazali su još jednom kako balet nije samo i isključivo tehnika, već čisti ples duše. Ovo je postao tradicionalni događaj u okviru umaških ljetnih večeri. Bilo je to sve, poštovani gledatelji, u ovotjednom izdanju Kronike. Ako ste što god propustili emisiju, možete pogledati na našem portalu TV Nova.hr. A mi se u novom izdanju Kronike grada Umaga vidimo ponovno krajem idućeg mjeseca. Do tada, lijep pozdrav i ugodan ostatak večeri uz naš program.